Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić čestitao je Zdravku Krivokapiću. On je u ime građana Republike Srbije poželeo da sa uspehom obavlja dužnost predsjednika vlade Crne Gore i da će on i njegova vlada svojim radom doprineti miru i stabilnosti u regionu. U ime građana Republike Srbije svoje ime želim vam da sa uspjehom obavljate odgovornu dužnost predsjednika vlade Crne Gore. Nadam se da ćete vi i vaša vlada svojim radom doprineti da mir i stabilnost političkih prilika u regionu budu oslonac za svima potreban ekonomski napredak, napisao je predsjednik na Twitteru. Podsjetimo, Narodna skupština Crne Gore danas izglasala vladu koju je predložio Krivokapić.